Prisutnost dnevnika je vrlo snažna. Gotovo me doziva. Ha? Dnevnik dobre vile. Ha? Što? Tko je to? A, Selina? Život je cool svakom učeniku. Cool! Ti i ja se trudimo. Uspjeti u svijetu tinejdžera. Čarolija je u nama. Idemo! Bum, bum, bum. To tvoje srce kuca. Bum, bum, bum. Pogledaj, život je prekrasan. Kad snove živimo mi. Hajde se krenite. Selina, to sam ja, Bloom. Bloom, bok. Drago mi je što te vidim. Što radiš ovdje? Opasno je. Pa, duga je to priča. Ja, ha? To je Sfinga! Brzo, Selina, moram otići odavde odmah. Nije sigurno. Znam gdje je izlaz. Slijedi me! Selina! Gdje si? A?